Poštovani gledatelji, dobra vam večer. 18 je sati, a vi pratite središnje vijesti Z1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja prosvjedom pred Filozofskim fakultetom krenuo u bitku za pravedne koeficijente. Gradonačelnik Tomašević obećao da bi se odvoz otpada na Kuševec trebao normalizirati do kraja godine. Danijela Dolenec svečano objavila konačnu pobjedu grada Zagreba protiv majki s troje i više djece. U središtu Siska danas se oko 15 sati urušio balkon Tuškanove kuće. U nesreći su stradala dvojica radnika. Prema informacijama iz Opće bolnice Sisak, jedan radnik ima lakše ozljede desnog stopala i nije u životnoj opasnosti. Drugi radnik ima teške tjelesne ozljede s prijelomima rebara s lijeve strane, kontuziju glave i kontuziju abdomena, te se trenutno nalazi na jedinici intenzivnog liječenja. Zgrada na kojoj su stradali teško je oštećena u potresu i na njoj su u tijeku radovi na obnovi. Mjesto nesreće trenutno osigurava policija. Na Filozofskom fakultetu održan je prosvjed pod nazivom Dosta filozofiranja o plaćama. I to zbog, kako sindikalisti tvrde, nedefiniranog rasta plaća u znanosti i visokom obrazovanju. Tvrde kako ih je vlada izigrala jer je prošli tjedan donesen zakon koji se tiče njihovih plaća. No sindikatima, suprotno obećanjima vlade, prije samog donošenja tog zakona nisu predstavljene uredbe, odnosno sustav koeficijenata. Tako su danas ispred Filozofskog fakulteta iz Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja poručili da je današnji prosvjed samo početak bitke za zadovoljavajuće i pravedne koeficijente. Stotinjak nezadovoljnih profesora prosvjedovalo je ispred Filozofskog fakulteta jer ih je vlada, kako tvrde, prevarila. Imali smo dogovor s vladom prema kojem, odnosno imali smo garanciju od vlade, prema kojima smo trebali dobiti cjeloviti uvid u sustav novih koeficijenata, a koji je ključna stvar zakona o plaćama. Trebali smo to dobiti kako bismo mogli na te koeficijente utjecati, kako bismo mogli prevenirati potencijalne greške, probleme, stvari koje mi uočimo da nisu dobre. I sve to trebali smo prije nego što zakon bude donesen. Takav je bio dogovor. Zašto to skrivaju od nas? Da li nas žele dovesti pred svršen čin i jednostavno stvari plasirati i onda je svaki naš otpor, borba uzaludna? Jer kao što znate, uredbe zapravo, za razliku od kolektivnih ugovora, vlada donosi samostalno, jednostranim aktom. Ali jedino se u ovom slučaju obavezala nas konzultirati. To obećanje za sad nije održala. No vladajući se dogovora nisu držali i sada profesori, asistenti, lektori, knjižničari, informatičari, računovođe i tako dalje, zaposleni u javnim službama, na koje se neki dan doneseni zakon i odnosi, zapravo ne znaju ništa. Jer kako kažu, nema uredbi, nema koeficijenata. Svatko predstavlja određeni segment zaposlenika. I manje više svi su u istoj poziciji jer ne znaju kakva im je budućnost i kakva je zapravo situacija i kakva je njihova društvena pozicija u odnosu na druge zaposlenike u javnim i državnim službama, ali i kakva je njihova pozicija po pitanju plaća u odnosu na plaće svih drugih zaposlenika. Tvrde da ih je vlada dovela pred gotov čin, a iako se prosvjed organizira na Filozofskom fakultetu, organizira ga spomenuti sindikat u ime svih zaposlenih u sustavu znanosti i visokog obrazovanja u cijeloj zemlji. Zapitajte se što znači biti tajnik ovog fakulteta, što znači biti pravnik u kadrovskoj službi ustanove koja broji 750 zaposlenika. U privatnom sektoru i u korporacijama takozvani human resources, jel tako, ove ljudski potencijali, plaćaju se u zlatu. Stručnjaci koji rade u tim službama, zapitajte se kolike su im plaće ovdje. Kako ćemo mi dobiti ljude koji će nam raditi u tim službama? Plenki di su pare, gdje su koeficijenti, samo su neki od viđenih transparenata i uzvika na današnjem prosvjedu. Plenki di su pare!
Premijer Andrej Plenković sudjelovao na sastanku sa županima i predstavnicima udruge gradova i Hrvatske zajednice općina u Virovitici. Na sastanku su razgovarali o financiranju županija, upravljanju državnom imovinom, regionalnom razvoju te mjerama protiv afričke svinjske kuge. Nakon sastanka premijer je dao izjavu u kojoj se dotaknuo i ostalih aktualnih tema. Predsjednik Milanović nekoliko je godina grubo i primitivno vrijeđao bivšeg ministra obrane Banožića, nazivao HDZ nacističkom, lopovskom i korupcijskom strankom, a vrijeđao je i mene. Tako je Plenković danas komentirao nedavni susret novog ministra obrane Anušića i predsjednika Milanovića. I ništa ovo ne mijenja na stvari, budući da je Anušić novi ministar obrane, da postoje neke dodirne točke sukladno Ustavu i zakonu kad je riječ o nadležnostima. Dobro je da je bio taj sastanak, da barem ostvare neki kontakt, ali što se tiče političke pozicije vlade i predsjednika, tu se ne mijenjamo baš ništa. Za aferu Mreža kaže da nije stvarna, a ne želi ni da se širi priča o 30 ministara pod sumnjom, jer su samo dva ministra otišla zbog sumnje u korupciju. Prvo, nije to afera Mreža, ovo je afera oporbenih stranaka, prije svega Mosta, i to moramo inzistirati. Ako imate u transkriptima poruku "usmjerit ću na Plenkija", citiram Grmoju, onda je stvar jasna. Dakle, bivši savjetnik bivšeg ministra, praktički ili pokušajem ili stvarnim koruptivnim djelom, to ne znamo, daje informacije nekom novinaru, ovaj ih onda baš takve prenosi nekome ko je iz opozicije i koristi te informacije da bi rušio vladu. Dakle, afera je oporbena. Može biti oporbena, medijska i ovoga savjetnika bivšeg o kojem se radi. Sigurno nije afera vlade. Osvrnuo se i na afričku svinjsku kugu. Mjere koje smo poduzeli, a to je više od 30 milijuna eura, za pomoć hrvatskom seljaku, stvarnom svinjogojcu, ne ovima koji nisu, a prosvjedovali su, da im se naknadi šteta za životinje koje su uginule ili koje su usmrćene, da im se nadoknadi buduća gospodarska aktivnost, dakle propuštena dobit koju ne mogu raditi jer svinja nemaju, da im se daju dodatne posebne interventne mjere, da se omogući tradicionalna prerada svinjskog mesa na temelju onoga što se naziva svinjokolja. Oni su dobili novac pa da kupe zdravu, pouzdano zdravu svinju iz dijelova Hrvatske gdje je ta životinja zdrava i da je tradicionalno prerade u svojim kućama, svojim domaćinstvima. Danas je odobreno preuzimanje Fortenove. Pavao Vujnovac dobio je odobrenje za kupnju najvažnijih tvrtki ukupne vrijednosti do 660 milijuna eura. Premijer ne vidi problem u činjenici da je moć koncentrirana u jednoj osobi. Opet. Ono što je nama jedino bitno je da je ona stabilna i na nogama. I to je sve. Mi ne ulazimo u to ko je vlasnik te kompanije i kakva će vlasnička struktura biti jučer, kakva je danas ili kakva će možda biti sutra. Nama je važno da kompanija funkcionira, zapošljava ljude, jer ima i svoj portfelj koji se odnosi na poljoprivredu i svoj koji se odnosi na hranu i cijeli ovaj treći segment koji se odnosi na lanac maloprodaje i svi su oni bitni i važni za hrvatsko gospodarstvo. Iako se drugi veliki odron smeća s brda na Jakuševcu dogodio prije 15 dana, a prvi prije skoro mjesec i pol dana, još se uvijek ne znaju uzroci dvaju odrona, tvrdi gradonačelnik Tomašević. No čini se da je siguran u jedno. Kaže da do konca godine odvoz otpada u Zagrebu trebao bi se normalizirati. Hoće li to stvarno biti tako, ostaje nam vidjeti. Jer obećao je recimo i da će čipiranje zagrebačkih kanti i kontejnera započeto još za Milana Bandića biti završeno do kraja 2022. Sada je kraj 2023. a ne samo da posao nije završen, već gradonačelnik pojma nema ni u kojoj je fazi. Rekli smo u najavi gotovo mjesec i pol dana prošlo od prvog, odnosno 15 dana od drugog odrona na Jakuševcu. Uzrok ili uzroci i dalje nepoznati. Mi isto tako čekamo te odgovore koje trebaju dati prvenstveno policija i pretpostavljam državni inspektorat. I kada se utvrde uzroci, onda ćemo moći djelovati. Međutim, unatoč tome uskoro kreće isto tako i sanacija, posebice onog dijela koji je bio u drugom odronu, tako da rekao sam već nekoliko puta da će sanacija trajati mjesecima, to su ogromne količine otpada.
A dok se čeka kraj istrage te početak sanacije, gradonačelnik obećaje da bi se do konca godine odvoz na Jakuševec trebao normalizirati. Radovi su u tijeku na odlagalištu Jakuševec koje su naložili projektant, izvođač radova i nadzor, koji će unaprijediti, odnosno povećati kapacitete za istovremeno odlaganje više kamiona, što će onda ove čepove koje nastaju riješiti. U tom smislu očekujem da se stabiliziraju sve frakcije odvoza otpada u sljedećih 10 dana, odnosno do kraja godine. Nejasno je pak što se događa s biootpadom. Građani se žale da tjednima nije bilo odvoza te frakcije otpada, iako Holding ima potpisane ugovore s IOS-om Petra Pripuza baš za tu vrstu otpada. Pa kao što sam rekao, svi programi odvoza su otežani. Sve to je povezano jedno sa drugim. Što se tiče biootpada, znači koristi se kompostana na Markuševcu, koristi se bioplinsko postrojenje izvan Zagreba za dio biootpada i trenutno je u procesu javna nabava, hitna javna nabava, kako bi se premostilo razdoblje sa privatnim poduzećima s obzirom na kapacitete biootpada koje trenutno imamo, a s obzirom na situaciju da je kompostana na Jakuševcu zatrpana sa otpadom miješanim i jedno vrijeme će sigurno trajati sanacija. To se ne može riješiti preko noći, to su ogromne količine. Ostaje pitanje zašto se traže privatni oporabitelji ako već postoje ugovori s privatnim oporabiteljima. No ništa čudno kad se recimo ne zna ni u kojoj fazi čipiranje kantin kontejnera za što je svojevremeno dobiveni novac EU fondova. Kada planirate završiti čipiranje kantin? Nemam informaciju gdje smo točno s time, znam da se na tome radi, znam da je prioritet bio na poslovnim korisnicima, pa tako da ćemo vam to dostaviti, taj odgovor od strane Čistoće. I tako, bili živi pa vidjeli, a do tada se u smradu ne ugušili. Zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec izvijestila je danas kako je Visoki upravni sud potvrdio potpunu zakonitost odluke vezane uz roditelje odgojitelje. Istaknula je da nema više neriješenih pitanja koja bi mogla izazivati nesuglasice, naglašavajući da je ova potvrda pokazatelj ispravnog postupanja grada, te da su svi sporovi vezani uz spomenutu odluku sada okončani. Ono što mi sa zadovoljstvom možemo zaključiti je da je grad Zagreb cijelo vrijeme postupao ispravno, da je naša odluka u svim dijelovima zakonita i ustavna i više nema nikakvih prijepora oko njene primjene, dakle i u svakom pojedinačnom slučaju. Mi smo naravno ovime iznimno zadovoljni. Sada doista možemo do kraja zaključiti da je ova dvogodišnja bitka za nas završena, da je ova epizoda iza nas. A sve ono što smo oslobodili od proračunskih sredstava, kao što znate, o tome vrlo redovito izvještavamo. Četvrti vrtić smo otvorili prošli tjedan u petak. Potpisali smo dodatak kolektivnim ugovorom kojima zaposlenicima gradskih vrtića plaće osnovica ide 11% gore od 1. siječnja i još 4% od 1. srpnja. Pratimo sve novim zapošljavanjima u velikom mahu, dakle u povijesnim razmjerima ulažemo sva ova sredstva koja su se oslobodila u izgradnju gradskih vrtića, a i u niz drugih mjera koje možemo podvesti pod nazivnik dobrobit djece i mladih. Na putu do smanjenja rizika od katastrofa, naziv je projekta čiji je cilj dugoročno pomoći u obrazovanju o rizicima od katastrofa, koji nam posljednjih nekoliko godina baš i ne nedostaje. Projekt vrijedan gotovo 2 milijuna eura financirala je Europska unija, a na završnoj su konferenciji predstavljeni njegovi rezultati. U nastavku donosimo njihov pregled. Na putu do smanjenja rizika do katastrofa naziv je projekta civilne zaštite koji od 2018. godine provodi sustavnu edukaciju na temu smanjenja rizika od katastrofa. I to na način. Napravili smo različite simulatore rizika za poplavu, za potres, za eroziju tla kojim djeca mogu shvatiti koji su to procesi u prirodi. Napravili smo edukativne filmiće, crtane filmiće koje isto tako na vrlo plastičan i vrlo lijep i kvalitetan način djeci prikazuju što je rizik, kako se od tog rizika treba čuvati, što treba napraviti u trenutku kad se rizik dogodi. A osim u tome imaju i pomoć nastavnog osoblja u školama. Profesori škola su profesori biologija, kemije, prirode i fizike su napravili kurikulum, da tako kažemo, kako i na koji način djeci prenositi znanja, znači jedan službeni dokument koji će oni koristiti u edukaciji u 5., 6. i 7. Razredu osnovne škole.
Zvijezda projekta je simulator potresa koji je evo tu iza nas, koji na vrlo plastičan, kvalitetan način prikazuje što potres znači, kako on djeluje na ljudsko tijelo i samim time može djeci, a prvenstveno je on napravljen za edukaciju djeci prikazati kako potres djeluje na ljudsko tijelo i šta treba u takvim trenucima raditi. A simulator su imali priliku koristiti brojni učenici diljem Hrvatske. Simulator je bio u pet najvećih gradova županijskih središta u Republici Hrvatskoj, gdje je prošlo negdje oko 100 razreda i negdje oko 2500 učenika kroz njegov rad, koji su bili vrlo oduševljeni sa svime time. Neki su u početku bili prestrašeni, što je i normalno, ali kako je to išlo u svojem procesu, znači oni su upoznali rizik kroz simulaciju i samim time su bili drugačiji. Educirali su se da mogu na taj rizik odgovoriti onako smirenije i kvalitetnije. Simulator će u buduće vrijeme ići kroz sve gradove, škole, znači gdje god će planski se postaviti tako da će biti čim više djece će prolaziti tu edukaciju da bi se moglo upoznati s time. Tu će priliku imati i ostale njihove kolege jer projekt ide dalje. U nastavku vijesti donosimo vam novosti iz Zagrebačke županije. Doznajte kome će grad Sveti Ivan Zelina uručiti božićni dar, koliko stipendija će podijeliti županija, te kako će se u gradu Samoboru podijeliti sredstva za naknadu štete od srpanjskih oluja. Prošloga tjedna Zagrebačka županija donijela je odluku da će se s 4,7 milijuna eura pomoći obiteljima u 6 gradova i 10 općina, čijim su kućama srpanjske oluje nanijele štetu. Jedan od tih gradova je Samobor, čije je povjerenstvo za procjenu šteta od prirodnih nepogoda zaprimilo, procijenilo i unijelo u registar šteta 329 zahtjeva s ukupnim procijenjenim iznosom od gotovo 830 tisuća eura, dok je iznos štete fizičkih osoba na stambenim i višestambenim objektima nužnim za život u Samoboru procijenjen na nešto manje od 295 tisuća eura. Gradu je odobren iznos za isplatu u visini 90% vrijednosti štete. Udio iz proračunske zalihe državnog proračuna iznosi oko 253 tisuća eura, a udio iz proračuna županije 11,6 tisuća eura. Svim građanima koji su upisani u registar šteta, grad će uplatiti sredstva na račune po dostavi valjane dokumentacije u maksimalnom roku od godine dana. Svi koji su ostvarili pravo na isplatu sredstava za nadoknadu štete bit će obaviješteni i kontaktirani. A s obzirom da su državna i županijska sredstva odobrena samo za sanaciju šteta na stambenim objektima nužnima za život, grad Samobor dodatno je osigurao 200 tisuća eura pomoći za sanaciju štete za sve fizičke i pravne osobe koje ne udovoljavaju odluci župana, a koji su prijavili štetu do propisanog roka i upisani su u registar šteta. Ta sredstva isplaćivat će se do kraja siječnja iduće godine na račune građana. Povjerenstvo za dodjelu stipendija Zagrebačke županije donijelo je odluku o dodjeli stipendija za školsku godinu 2023-2024 za učenike i studente. Prema odluci dodijelit će se 45 stipendija za učenike te 30 za studente. Stipendije iznose gotovo 80 eura mjesečno za učenike i gotovo 160 eura za studente, a isplaćuju se 12 mjeseci u godini. Od ukupno 45 stipendija za učenike dodijelit će se učenicima prema kriteriju izvrsnosti njih 20, a od toga do 3 stipendije za zanimanja glazbenog smjera, a učenicima prema socijalnom kriteriju 25 stipendija, od čega njih 10 za deficitarna zanimanja. Od ukupno 30 studentskih stipendija, njih 15 dodijelit će se studentima prema kriteriju izvrsnosti, od toga do 3 za zanimanja glazbenog smjera, a još 15 ići će studentima prema socijalnom kriteriju. Svečana dodjela stipendije održat će se u četvrtak. Uoči Božića grad Sveti Ivan Zelina dodijelit će simboličan dar u iznosu od 50 eura roditeljima s područja grada koji ostvaruju pravo na status roditelja njegovatelja. Božićni dar bit će uplaćena i ban roditelja njegovatelja, i to prema podacima dobivenima od Hrvatskog zavoda za socijalni rad.
A prije informacije o vremenu, malo božićnog duha sa zagrebačkih ulica. Pogledajmo. I za kraj o vremenu. U Zagrebu do kraja večeri moguće stvaranje magle, osobito na širem području grada. Vjetar uglavnom slab, temperatura zraka tek oko 4 Celzijeva stupnja. Još malo niže tijekom ostatka večeri i osobito noći. Stabilni atmosferski uvjeti na području cijele zemlje i dalje će podržavati razmjerno povoljne biometeorološke prilike. Ni meteoropati, ni kronični bolesnici veći dio dana ne bi trebali osjećati nepovoljan utjecaj vremena. Pogledamo još i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu umjereno do pretežno oblačno, u prvom dijelu dana ponegdje na širom području grada magla, vjetar uglavnom slab, najniža jutarnja temperatura od -4 do 0, najviša dnevna između 6 i 9 Celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji djelomice sunčano uz porast na oblake. Poslije podne je ponegdje moguće malo kiše, uglavnom na sjevernom Jadranu. U prvom dijelu dana mjestimica magla i niski oblaci, vjerojatniji u unutrašnjosti. Vjetar većinom slab u gorskoj Hrvatskoj, ponegdje umjeren jugozapadni. Na Jadranu će puhati slabo do umjereno jugo koje će na večer i u noći okrenuti na buru, podnove lebita lokalno i jaku. Najniža jutarnja temperatura od -5 do 0 na Jadranu, uglavnom od 5 do 10. Najviša dnevna je između 4 i 9 na kopnu te od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva duž obale. Biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne u našoj zemlji uz moguću jutarnju maglu, osobito u unutrašnjosti. Bolesnike s respiratornim i kardiovaskularnim bolestima upozorava se na zaštitu prilikom izlaska na otvoreno. Iako se danju ne očekuju veće teškoće uzrokovane vremenom, osjetljivi meteoropati mogu biti nešto slabijeg raspoloženja. Na oblakate jugozapadnjak u unutrašnjosti i jugo na Jadranu mogu kvariti raspoloženje i koncentraciju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje izdanje naših vijesti možete pogledati u 21 sat i 10 minuta. Stoga i dalje ostanite uz naš program, a mi vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja!